predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Reiner, poštovani gospodine Bukarica, poštovane kolegice i kolege. Ako nam pčelara, nemamo ni pčelu. Ako nam pčela, nema ničega. I bez obzira što možda moj nastup ili govor i izaziva kompetiran za osmijeh, a bolje da se ljudi smiju nego da plaću kad govorim s ove sabornice, ipak je važno posvijestiti nekoliko stvari. 19. siječnja, kolege iz HDZ-a, molim vas posjetite ministricu Vučković. U dobroj namjeri, ja uvijek trudim se sve u dobroj namjeri. Neka dobijem u glavi, ali to je valjda tako što. Dakle, 19. siječnja uputio sam zastupničko pitanje ministrici Vučković, kako je moguće da potreba uključivanja pčelarstva u program potpore za iznimno osjetljive sektore u poljoprivredi u 2021. godini je dobio nula. Šipa. Nula kuna. A onda ista ta ministrica desetke miliona kuna, pazite sad ovo, daju potporu za razvoj duhanskih proizvoda. Pa ko je tu lup? Uz dužno poštovanje prema svim kolegama koji koriste duha na ovaj ili onaj način ili možda ko zna, neke druge vrste. Da. Dakle, deseci milijuna kuna ministrica Vučković ulaže u razvoj duhanskih proizvoda, nula kuna u razvoj meda, čelinih proizvoda. Dakle, nevjerojatno. Ja se nadam da je pre, evo isti, dakle, kad su me pčelari na tome obavijestili, to sam mislio da je neki jedan for, onda sam shvatio da nije i postavio sam zastupničko pitanje, još mi je odgovorila ministrica, ali još onih 30 dana još. Dakle, ja podsjetnik, znam da sve pratite i da sve gledate, pa dajte samo podsjetite ministricu, neka pomogne ljudima. Bio sam kod pčelara, jednom bih htio istaknuti, je hrvatski branitelj. Ja uvijek nekako sam osjetio na sve vas kada sam branitelj, evo i vama se ovdje isto, hvala vam što ste branili našu državu i omogućili nam slobodu. Iz koje god političke opcije došli, jer ko god je branio u zemlju, ja sam branio pri nas, završao osnovu školu, evo ovdje je general, kolega iz SDP-a, možda i SDP-a. Ispričavam se. Dakle, hvala što ste nam i kolege sve ne zna, što ste nam radili i obradili našu državu. Ono što mi je važno, generale, pozdravljamo. Ono što mi je važno, dakle, mi, ja da sam ministar, znači što bi ja napravio, digo bi namete onom otrovu iz Kine, digo bi namete da bi ta teglica kvazi meda, koju stvari šećer, koštala 700 kuna. Da je niko ne kupuje. A naši tada, točno to bi napravio, mrtav hlad, jednim potresom. A našim momcima i curama, koji OPG-ovi koji proizvode pravi hrvatski med, njima bi pomogao sa svime što bi mogao da taj med koji je zdrav, evo danas je gospod zdrav, koji je zdrav, da on normalno košta i da ga hrvatski građani, šta sam da je ulogu, jer tako, hvala, malo sam, uđem treću sam poslije mislio da je stolic, dakle, hvala sjeti. Dakle, Lurska prstota, hvala se. Dakle, moramo kao država brinuti o našim građanima. Ja vas molim da ljudi kupuju otrov iz Kine, ili možda je otrov, pa da Kine i otrov je dolazi. Dakle, ljudi kupuju nekvalitetne proizvode iz Kine, a onda naši proizvođači ne mogu distribuirati med. Ako sam ih dobro shvatio, mi čak imamo med da nam bude samo dostatan. Čak ga imamo. Ali onda kad se ide u distribuciju, tu su onda veliki problemi. A doći će na red i ova priča oko Hrvatskog pčelarskog saveza, pa poticaji koji se onda ne distribuiraju na ljude. Znate, to je kada sam ja gazda kuće, pa sad dobije žili, sad ako 20 miliona, dođe djete i kaže, tata, može li za kino? Ne može. Može li za školovanje, obrazovanje? Ne može. Može, organizirat će tata radionice, pa ću sam sebi plaćati, pozivati neke svoje, jer ima malo ćemo to sve, znate kako to ide. Kapila, pa se vraća sve tamo. Sve ću iskopati, neću onda disati. Disati, disati. Dakle, pčele su nam ugrožene, studije Ujedinjenih naroda, Svjetskog savjeta za zaštitu prirode ukazuju na smanjivanje populacije pčela. I to je važno da napravimo sve što možemo, jer 70% usjeva koje hrani čovječanstvo, oprašuju pčele. I molim vas, ovo nije nikakve senzacije. Mi pričamo o hrani i o kvaliteti hrane. Mi pričamo o budućnosti našeg naroda. Čuvajmo pčele i naše pčele. Hvala. Sada.
sada će u ime kluba